Sa 160 km/h ekipa hitne pomoći koja dežura uz najprometnije ceste izlazi na teren. Medicinska pomoć se mora pružiti u što kraćem roku bez obzira je li riječ o prometnoj nesreći ili bolesti. Toga se drži i karlovačka ekipa koja dežura na autocesti prema Jadranu od Bosiljeva do tunela Brinje. Do mjesta nesreće nam treba 10 minuta, 5, 15, naravno ne možemo to točno znati dok ne dođemo do mjesta nesreće sad iz ovog položaja. Ovisno o lokaciji, dakle. Kilometru radi, naravno. Prvo se skrbi o najteže ozlijeđenima. Često se zovu u pomoć vatrogasci zbog jako slupanih vozila i nepristupačnosti unesrećenima. Mi prvo dobimo dojavu, pitamo otprilike koliko ima ozlijeđenih, da li je to više vozila u pitanju i sve to nekakve informacije okvirno da se možemo snaći. Naravno, vi nikad ne možete znati dok ne dođete tamo o čem se radi. I onda krećemo naravno na intervenciju. Na prošloj intervenciji smo gurali auto da bi mogli s vatrogascima ga izvući. Da. To je posao koji je dosta težak. Na najvažnijim hrvatskim prometnicama svakodnevno dežura 18 timova hitne medicinske pomoći s ukupno 54 djelatnika. Intervencije su svakodnevne, ali ih najviše ima nedjeljom. Iako su djelatnici hitne pomoći anđeli na cesti, o čijoj intervenciji u prvim minutama od stradavanja nerijetko ovisi i život, ljudi na njih različito reagiraju. Neki su sretni što smo došli, neki su agresivni, neki zahtijevaju odmah prijevoz, mi prvo zbrinemo pacijente i tako, oni hoće što prije da prevezemo u bolnicu. Mislim, mi prevezemo u bolnicu, ali zbrinemo pacijenta. Poteškoće u pružanju hitne pomoći događaju se kada ljudi ne daju točne podatke gdje se nalaze nakon nesreće. Tada se gubi dragocjeno vrijeme lutanjem po autocesti u potrazi za unesrećenima. Dodatni problem i ponašanje samih vozača kada vide vozilo hitne pomoći. Kad vide svjetla, svi manje više krivo reagiraju. Koče, ne znaju se u biti ponašati kad vide plava svjetla. A najjednostavnije je bilo svemu tome za mene kao vozača hitne pomoći da ništa ne poduzimaju. Da samo voze svojim tempom dalje, a ja ću proći kako ja mogu pokraj njih. Od ove godine ekipama hitne pomoći na danonoćnom raspolaganju stoje i helikopteri. Od početka sezone u cijeloj su državi imali 155 intervencija s 248 zbrinutih osoba. Zbog bolesti hitna pomoć je intervenirala 84 puta, dok se u ostalim slučajevima radilo o prometnim nesrećama.